Činjenica je da samo kad govorimo o pripadnicima organiziranih kriminalnih skupina iz primjerice Srbije i Crne Gore, u zadnjih par godina oko 200 osoba uhićeno. Dakle, to je jedan ozbiljan posao. To za takav posao morate imati vrhunske profesionalce koji znaju što rade, koji znaju kako rade i koji biraju trenutak kad pokreću određene akcije. Dakle, ovo je akcija koja je bila u suradnji sa susjednim policijama, međutim, ona nije ad hoc. Već izvjesno vrijeme se ti ljudi prate, prate se njihovi kontakti, iz tih kontakata će, pretpostavljam, se otvoriti neka nova kriminalistička istraživanja. Dakle, ne treba imati nikakve iluzije da kriminalci, pripadnici organiziranog kriminala na transnacionalnoj razini, dakle iz više država, se ne kreću i Hrvatskom, ali hrvatske službe, hrvatska policija i u ovom slučaju od jučer pokazala visoku učinkovitost i profesionalnost svojih pripadnika. Je li otkriveno što su oni radili na hrvatskom teritoriju i počeli biti izručeni u Bosni i Hercegovini? Mi smo ih tek uhitili, sad ćemo, naravno sad idu slijede istraživačke radnje koje će nam dati odgovore na pitanja koja u ovom trenutku prije svega zanimaju nas u Hrvatskoj. Jeste li biti izručeni? Pa kazao sam da prije svega ćemo se rukovoditi onime što je interes, odnosno da vidimo je li bila kakva ugroza prema ili građanima ili prema objektima u Hrvatskoj, to ne znam.